Drago mi je da ste danas ovdje, da možete izvijestiti sve one koji žele čuti o obnovi ovih crkvenih objekata. U drugom redu htio bih zahvaliti ministrici i ministru na svim onome što čine i njihovim suradnicima, kao svim djelatnicima što su do sada učinili i suradnicima koje sam ja ovdje zatekao i svem onome trudu i muci što možda ja prije nisam ni znao, nego tek sad ulazim u svu situaciju složenosti ovoga projekta. Možda jedinu stvar što bi možda želio ovdje ministar i ministrica, da se ova obnova takvim tijekom nastavi. Ovo je, kako smo rekli, prva faza, prve etape, a još toga ima dosta, pogotovo koji se razume u građevinu, znaju šta to znači. Pa evo, ja bih volio da se nastavi, jer ovo su objekti koji služe općem dobru, koji su sagrađeni prije više od 100 godina i ti objekti koji su ne samo za molitvene, nego i kulturne svrhe ove države. Pa evo, ja bih zahvalio svima onima koji sudjeluju u ovim projektima. Hvala vam. Slušajte, tu će možda, evo, stručnjaci, ja ne bih znao reći, pa evo, izvolite.